Danas se nalazimo u kraljevskom gradu Jajce. Od mnoštva znamenitosti koje možete da vidite u ovom prekrasnom gradu, ja ću vam danas pokazati biser. Ovo je prekrasna rijeka Pliva i ovdje na kraju, gdje nema više ništa, gdje ne vidite, nalazi se prelijepi vodopad. Sad idemo tamo. Ovo je vodopad na rijeci Plivi, bukvalno ovo je mjesto gdje rijeka Pliva se ulijeva u veću rijeku Vrbas. Rijeka Pliva je 33 km duga, prelijepa rijeka, tvori sedrene barijere, tvori dva velika prelijepa jezera i ulijeva se u rijeku Vrbas upravo ovdje, iza mojih leđa, puno veću rijeku, 235 km dugu rijeku. I sa skokom, kao što vidite, to je završetak, bukvalno sa skokom ulazi u Vrbas. Onda hoće da kaže, ja sam vam najljepša pritoka i moj ulaz mora da bude veličanstven. I takav zaista jest. Veličanstveni skok sa 22 metra, sedrene barijere. To je taj biser Jajce. Toliko danas iz Jajca, a vi zapratite ovu stranicu, a se vidimo negdje na nekom drugom prelijepom mjestu.